mislim isto ono što misli svaki normalan čovjek ove zemlje, da nam rodni komesari i rodne komesarke u vladinim uredima i u udrugama civilnog društva ne trebaju. Ako ih netko želi privatno financirati, ovo je slobodna zemlja, nek ih financira, ali to niti ima veze sa znanošću, niti treba biti financirano iz državnog proračuna. Dakle, rodne komesarke i rodni komesari koji će nas uvjeravati i koji će možda uvoditi određenu političku korektnost da mi ne smijemo reći da muškarci ne mogu postati žene, da muškarci ne mogu rađati ili da žene ne mogu postati muškarci, su meni apsolutno nepotrebne i to država ne treba financirati. To nema veze sa znanošću, zna se što je biologija, što je znanost, što je zdrav razum i definitivno tome nema mjesta na filozofskom fakultetu. Dakle, što se mene tiče, da ja vodim ovu vladu, da sam premijer, ministarstvo obrazovanja nikad ne bi dalo akreditaciju za rodne studije. Dakle, oni koji će nas uvjeravati da se muškarac koji se izjasni kao žena, evo, Frane Vučetić ovdje, da se osjeća kao žena i kaže da bi nastupao u hrvanju sa ženama, dakle, i da je to nešto sasvim normalno i da to trebaju odobriti sportske federacije i svjetske krovne udruge, dakle, koje se bave, na primjer, hrvanjem ili nekim takvim sportom i koji nam žele reći da je to nešto normalno i u redu, za promatranje. Dakle, ne znam koliko ste pratili, slabo se općenito to prati. Bila nam je pravobraniteljica za ravnopravnost spolova. Ja sam jedini zastupnik koji je valjda pročitao to njeno izvješće i tamo vam ima segregacija na temelju rada i onda vam je navedeno, kaže, 90% muškaraca u Hrvatskoj radi u rudnicima, nemojte me sad uzimati, možda je 87% jer sam zaboravio konkretne podatke, ali dok sam bio za govornicom u Saboru iznosio sam točne podatke iz izvješća, 87% muškaraca radi u rudnicima, samo 13% žena. Ja sam pitao pravobraniteljicu, tko je tu diskriminiran, jesu li tu možda diskriminirane žene koje ne rade u rudnicima. Dakle, vidite li vi dokle smo mi došli? I onda imate kategoriju, kaže, trgovina na veliko i popravljanje motornih vozila. To je stavljeno u jednu kategoriju, pa je odnos 55% muškarci, 45% žene. Onda sam pitao da je samo popravljanje motornih vozila, kakav bi odnos bio i bi li to bila segregacija žena. Dakle, trebamo konačno, dakle, neovisno o tome što je ogroman novac ulupan u to, što korporacije stoje iza toga. A zašto stoje korporacije iza toga? Pa zato što treba uništiti vertikalu. A što je vertikala? Vertikala je obitelj, neke temeljne vrijednosti. Kad čovjek bez toga ostane, kad se više ne zna tko je muškarac, tko je žena, je li obitelj bitna, što su vrijednosti, što imate? Imate savršenog konzumenta koji ne razmišlja svojom glavom, koji više se ne drži ni onoga što su elementarne biološke činjenice i koji je savršen poligon i roba za manipulaciju. Mošće protiv takvih suludih politika uvijek snažno ustati, bit ćemo na strani zdravog razuma i vraćat ćemo zdrav razum u hrvatsko društvo i u hrvatsku politiku.